U decembru 2009. godine donesena je presuda Evropskog suda za ljudska prava u predmetu Sejdić i Finci. Od tada niko ih i ne pokušava uključiti u pregovore, a postalo je gotovo normalno da su sve oči uprte umjesto u njih u problem hrvatskog pitanja i zastupljenosti Hrvata. Najnoviji slučaj miješanja čelnika vlasti s Hrvatske u rezultate nedavno održanih izbora u našoj zemlji je istup premijera Republike Hrvatske Andreja Plenkovića. Pojasnio sam članicama i članovima Europskog vijeća rezultate općih izbora u Bosni i Hercegovini, činjenicu da smo zabrinuti za scenariju u kojoj je u federaciji većinski, dakle konstitutivni narod, dakle Bošnjaci, su izabrali člana predsjedništva Hrvata, suprotno onome što je praktički bila većinska, vrlo uvjerljiva volja Hrvata u Bosni i Hercegovini koji su glasali za dosadašnjega člana predsjedništva. Građani Bosne i Hercegovine su jedini pozvani da odlučuju o tome ko će sjediti u predsjedništvu Bosne i Hercegovine i na to Hrvatska ne bi trebala da utječe i da pokušava da nešto mijenja. Hrvatski premijer je najavio da će tom tezom nastaviti svoju misiju širom Evropske unije i na taj način lobirati za stav hrvatske službene politike da su Hrvati u BiH ugroženi i da im prijeti majorizacija. U strukturi glasova recimo Željka Komšića nema tu ni 2% ili 3% Hrvata. Tako da mislim da tu činjenicu bi mogli i hrvatski europarlamentarci, pa i hrvatska diplomacija, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, da prezentuju svojim partnerima pre svega u Europskoj uniji, a i šire u globalnoj zajednici, pre svega među državnicima demokratskih država i njihovim diplomatskim predstavnicima, da podvuku u tim kontaktima, da je u suštini došlo na ovim izborima kao i 2006. godine, kao i 2010. do izigravanja, do poništavanja principa legitimnog predstavljanja, a znamo da se demokratski set upravo zasniva na tom principu. Ohrabrenje za mijenjanje odnosa prema ovom pitanju mogao bi biti stav nekadašnje ministrice vanjskih poslova Hrvatske Vesne Pusić, koja kaže da ova galama u vezi sa izborom člana predsjedništva BiH ne doprinosi stabilnosti u regiji. Željko Komšić je za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine izabran po istim pravilima i istom principu po kojem je prošli put izabran Dragan Čović. Ne trebate uvijek biti kivni zbog rezultata izbora. Neko nije bio zadovoljan prošli put, sada neki drugi nisu zadovoljni. Međutim, procedure institucije se moraju već jedanput početi poštovati. Svi zvaničnici Evropske unije već su rekli da su izbori protekli regularno, te da ništa nije bilo mimo zakona. Na domaćim političarima ostaje da manjkavosti izbornog zakona o kojima se usaglase otklanjaju u normalnim procedurama. Do sada domaće vlasti nisu uspjele postići konsenzus o potrebnim promjenama, ali sigurno nije nemoguće ukoliko postoji dobra volja i razumijevanje. Bilo da se radi o implementaciji presude Sejdić i Finci ili izmjenama izbornog zakona BiH. I to sve bez miješanja susjeda.